Tako se lako zaljubiti u Pag. Otok sunca, mora, sira, čipke i soli. Odavno je prepoznat kao poseban kutak za odmor i bijeg od stresne svakodnevnice. Posjetile su to i dvije zagrebačke slikarice potpuno različitih dobi, promijenivši užurbanu metropolu mirnom paškom idilom. Poštovani gledatelji Đira Kolan, lijepi vam pozdrav. Moje ime je Ruža Orešković i u idućim ću vam minutama ljepote Mandri i čitavog otoka Paga približiti očima dvije zagrebačke umjetnice s paškom adresom. Prva od njih, Branka Četković, povremene je ljetne dolaske na Pag još prije 30 godina zamijenila stalnim boravkom u Mandrama. Gospođo Branka, što je to toliko čarobno u otoku Pagu da ste se u njega nepovratno zaljubili? U Pagu, pa to je sve čarobno. Pag je jedan štrafasto točkasti, osunčani otok. Eto, i u srce bi iskočio i više ne ide van. Na Pagu ste već dugi niz godina. Kako provodite dane? Slikajući i kopajući. Imam vrt, lijepi, prekrasan i povrtnjak i nemam vremena. Koji motivi prevladavaju na vašim slikama? Pag, Pag, Pag. Kad gledam van vidim Pag i osjećam Pag, a kad gledam u sebe vidim svašta i to je onda teško. Vaš je atelje otvoren i tijekom ljeta. U njega dolaze i brojni turisti, a što najviše traže? Dolaze, uglavnom su iznenađeni. Pokušavam da za svakog imam nešto, makar sitnicu za poklon, makar školjku. Srednja i starija generacija zasigurno je barem jednom vidjela neku od Brankinih ilustracija u knjigama poznate dječje biblioteke Vjeverica, s kojom je umjetnica dugo surađivala. Vjeverica se mogla raditi za stolom. Tamo nije bilo štafelaja, a ja sam htjela slikati. Pa onda kad sam se izdovoljila ilustracije, kad su djeca malo porasla, onda sam pobjegla na otok. Branka nije i jedina zagrebačka umjetnica koja se zaljubila u ljepote otoka Paga. Njezin primjer slijedila je i mlada Anja Prtorić, slikarica i čipkarica koja posljednje 3 godine živi i stvara u Mandrama. Ana, recite nam koji su motivi vaših slika? Motivi su od uvijek bili more i paška čipka. I to je razlog zašto sam i postala čipkarica, jer me od uvijek zanimalo kako se izvodi u originalu, jer zapravo totalno je drugačije oslikavati ju, jer nikad to nije toliko precizno i točno sa kistom. Tako da me baš zanimalo kako od konca i igle napraviti tako nešto kompleksno. I zato sam upisala školu paške čipke u gradu Pagu i postala službeno čipkarica. Što vas najviše inspirira? Najviše me inspirira more i to je od uvijek bila moja inspiracija dok sam živjela u Zagrebu. Ne znam, jednostavno je to nešto što mene opušta, smiruje i kad ga promatram, isto tako kad ga slikam. Svakog ljeta imate i svoju izložbu u Mandrama. Kako to izgleda? Kroz zimu se pokušavam spremiti i izložiti sve što sam kroz cijelu godinu, kako sam se osjećala, što sam primijetila, vidjela nešto novo i prikazati to dragim posjetiteljima na svojim izložbama. A zašto toliko volite otok Pag? Otok Pag volim iz razloga jer sam na neki način ovdje i odrasla, znači svako ljeto, svaki praznik smo bili ovdje i sve je nekako krenulo, s godinama sam se zaljubila, pa to je išlo svejedno sa drugim i eto. Motivi Kolana, Mandri i čitavog Paga i dalje će biti nepresušna inspiracija slikaricama iz naše priče, jer lako je pronaći umjetničke motive na tom prekrasnom jadranskom biseru.